nakon što ga jučer gradonačelnik Mato Franković prozvao, Andro Vlahušić ne ostaje mu dužan. Kritizirao je njegov proračun za sljedeću godinu. I profesionalci u gradu Dubrovniku trebaju gledati te brojke i ne živjeti u jučerašnjoj predstavi iluzija koja još niti u Hrvatskoj, niti u ovom dijelu svijeta nisam vidio da je neki političar na takav način nastupio. Iz HEP-a nakon tjedan dana reagirali na postavljanje ormara za struju na zid obiteljske kuće. Tvrde kako je ormar tu postavljen više od 60 godina i da se nikada tome nitko nije protivio. Pozivaju se i na pravo služnosti. Vlasnik kuće Vlaho Kisić poručuje da neće sjediti prekriženih ruku. Pravo služnosti je jedno, pravo vlasništva je drugo. U slučaju da bilo koga ovaj ormarić ugrozi, ja sam odgovoran, nisu oni. Nakon izjave saborske zastupnice Sandre Benčić da najmanje poreza plaćaju iznajmljivači apartmana, provjerili smo treba li poreze vlasnicima apartmana podići, spustiti ili pak ostaviti istima. Razgovarali smo o ovoj aktualnoj temi s dvoje dubrovačkih iznajmljivača. Hrvatska stranka umirovljenika od Plenkovića traži da se svim umirovljenicima isplati božićnica u iznosu od 100 eura. Evo reakcije naših umirovljenika na taj zahtjev. Pa ja mislim da je to u redu jer to su ljudi koji su dosta radili i dosta su vama ostavili. I ti 100 eura je stvarno ništa. Poštovani gledatelji, dobar večer u Dnevniku Dubrovačke televizije. Ne smiruju se reakcije na jučerašnje predstavljanje proračuna za sljedeću godinu. Gradonačelnik Mato Franković na konferenciji za medije komentirao je prozivka Andra Vlahušića na račun Arene Lapad, a Vlahušić mu danas nije ostao dužan na temu prezentiranog proračuna. Sukob se tako nastavlja. Bivši gradonačelnik uzvraća udarac. Nakon što je aktualni gradonačelnik Mato Franković prilikom predstavljanja proračuna za 2023. godinu pokušao opravdati sav novac koji je izašao iz gradske blagajne, dotaknuo se i nezavisnog vijećnika Andra Vlahušića, koji je dan ranije otkrio kako je projekt Arene Lapad iluzorna priča, jer to zemljište uopće nije u 100%-nom vlasništvu grada Dubrovnika. E pa vidio sam izjavu gospodina Vlahušića. Dakle, čovjek u životu nije napravio u gradu ni kvadrat nogometnog terena, a nešto komentira. Dakle, u javnom prostoru još izriče i neistine vezano za izvlaštenja, vezano za neriješene imovinske pravne odnose i tako dalje. O čemu ću ja sve vrlo detaljno izvijestiti naše vijećnike i sugrađane na sjednici gradskog vijeća. Kako to obično biva, Vlahušić mu nije ostao dužan. Pa treba reći da je jučerašnja presica bila na najboljih razini Monty Pythona, potpuno iracionalna, izrazito zanimljiva i naravno potpuno netočna oko svega, tako da, ili možda još bolja, nadrealnija izjava. Za godinu dana ćemo završiti sportsku dvoranu od 5000 ljudi. Za godinu dana ću dovest Beyoncé, a koncert će biti u počast Andru Vlahušiću. A u proračunu sve zajedno imam 3 milijuna kuna za narednu godinu, 0 kuna za 2024. i 2025. godinu. Nisu samo izjave oko Arene Lapad, dodaje Vlahušić, bile nadrealne. Franković se uporno poziva na projekte za koje novaca već odavno nema. Grad koji ima 500 milijuna kuna minusa, 80 milijuna kuna mora vratiti Andreju Plenkoviću i vladi koji nisu navedeni da će se vratiti ako se moraju naredne godine vratiti. Nego nemam 500 milijuna kuna minusa, nego imam 95 milijuna kuna na računu kojih naravno apsolutno nigdje nema. Zapela je Vlahušiću za oko i gradonačelnikova vrlo uvjerljiva izjava o izgradnji azila punog kapaciteta već sljedeće godine. Ja sam uvjeren da hoćemo u idućoj godini započeti realizaciju izgradnje azila. A na zadnjem gradskom vijeću i on i gospodin Vičar su rekli da su to psi koji su se razmnožavali, koji su vezeni iz Trebinja i okolice. Znači, nemamo dubrovačke pse, ali nema problema. Bez jedne kune u proračunu ću napraviti azil za 300 životinja jer ćemo uvesti sve pse iz Republike Srpske i onda će oni biti dubrovačkim novcima kojih nema u proračunu, će biti u tome azilu. Mislim, to je toliko smiješno da jedno mogu reći da je stvarno ili vrhunski komičar ili se stvarno trebamo zabrinuti sa sudbinom grada. Pa Frankoviću i njegovom mjenčanom kumu, kao i svim pobornicima, šalje vrlo jasnu poruku u duhu pripovjetke Carevo Novoruho. I moja poruka je svim gradskim vijećnicima, svim pročelnicima, pogotovo
pročelniku za financije Vojvodiću, nemojte vjerovat tkalcima da je tkanina nevidljiva i da je nema, da je vrhunska, provjerite sve brojke, jer car je gol. Ja sam malo dijete koja to kaže, ali i profesionalci u gradu Dubrovniku trebaju gledati te brojke i ne živjeti u jučerašnjoj predstavi iluzija koja još niti u Hrvatskoj, niti u ovom dijelu svijeta nisam vidio da je neki političar na takav način nastupio. Gradonačelnik je nezavisnog vijećnika Vlahušića prozvao i za iznošenje neistina u javni prostor, upravo kada je riječ o neriješenim imovinsko-pravnim odnosima Arene Lapad. Vlahušić pak ističe kako samo vrlo jasno zna pročitati materijale. I tako ide dvorana bez 0 kuna, tako ide azil životinje, tako ide svaka stvar. I tako smo došli do 500 milijuna kuna, jer tako smo i TUP preplatili za 18 milijuna kuna, tako smo i Luku Dubrovnik preplatili za 6 milijuna kuna, tri put skuplji nego UTD Raguzu. Tako smo i dali zidne na 15 godina i tako je to u našem gradu. Samo je pitanje, da li sam jedini ja malo dijete koje vidi da je car gol? To je jedino pitanje. Je li car uistinu gol? Kao i hoće li vijećnici biti odvažni i otvoriti oči na sljedećoj sjednici gradskog vijeća, vidjet ćemo već sljedeći tjedan. A dubrovačka odvjetnica i zastupnica Sestara Sambrajlo Viktorija Knežević prokomentirala je činjenicu da se u proračunu za sljedeću godinu nije našao dugo obećavani azil za životinje. Nju od gradonačelnika Mata Frankovića ništa ne čudi. Pa, najbolji način da predvidite nečije buduće ponašanje je njegovo dosadašnje ponašanje. A Mato Franković u ovih 6 godina jedino što je nas uvjerio da je svaka godina sa njime kao gradonačelnikom izgubljena godina. Kod Mata Frankovića ništa novo. Kad god on nešto reče da će se sve dogoditi, vi možete biti potpuno sigurni da se to neće dogoditi. Tako da je to jedino što bi mogli komentirati. Ja želim naglasiti da osim azila i brojnih drugih njegovih obećanja nema, pa tako nemamo ni doma za umirovljenike, nemamo ni dvorane u Gospinom polju, nema ništa od onoga što je on građanima Dubrovnika obećavao. Nakon tjedan dana iz HEP-a su konačno reagirali na pobunu zbog postavljanja ormara na zid obiteljske kuće na Pilama. Oni tvrde kako se ormar na tom mjestu nalazi više od 60 godina i da se tome nikada nitko nije protivio. Osim toga, pozivaju se i na pravo služnosti. Vlasnik obiteljske kuće Vlako Hisić poručuje im da neće sjediti prekriženih ruku. Priča oko postavljanja ormarića za struju u ulici između vrta na Pilama dobiva svoj epilog. Naime, nakon što je vlasnik kuće na kojoj je postavljen ormarić Vlaho Kisić stao pred naše kamere i sve nazvao nasiljem nad privatnom imovinom, upis smo uputili i HEP-u, iz kojeg pojašnjavaju kako su prema Zakonu o energiji, kao vlasnici objekata od interesa za Republiku Hrvatsku, dužni objekte održavati sukladno tim interesima. Distribucijski razvodni ormar u odnosu na kojeg je postavljen upit nalazi se na vanjskoj strani ogradnog dvorišta zida nekretnine na uglu između ulica Vrta i Đura Politike. Na istoj poziciji razvodni ormar postavljen je prije više od 60 godina i kontinuirano služi za opskrbu električnom energijom više okolnih stambenih i poslovnih objekata. Obzirom da je niskonaponski razvodni ormar vidljiv objekt, njegovo prvotno postavljanje nije moglo ostati nepoznato tadašnjim vlasnicima nekretnine. Postavljanju tog razvodnog ormara nikad se nitko nije protivio, niti na bilo koji način iskazao svoje protivljenje. U međuvremenu Kisić ističe kako njega osobno nitko nije kontaktirao, niti mu poslao obavijest o izmjeni ormarića. Dotični za Elektruga me nisu obavijestili ni o nastavku radova, niti da će ovo ovako ostaviti ili da će sanirati. Znači, da postoji bilo kakva komunikacija između mene i Elektrojuga, bilo bi dobro, ali ovako... Iz HEP-a dalje navode kako Kisić zapravo nema pravo upravljati tim ormarićem, jer je upravo HEP nakon godina šutnje stekao pravo služnosti. Faktičnim ostvarivanjem sadržaja prava služnosti postavljanje i održavanje razvodnog ormara na predmetnoj nekretnini kroz razdoblje duže od 20 godina, energetski subjekt je na dijelu te nekretnine osnovom zakona stekao pravo služnosti postavljanja i održavanja razvodnog ormara. Oni su stekli pravo služnosti nad ovim mjestom u zidu, ali obavijesti ono što su dužni napraviti prilikom promjene nisu napravili. Poslušajte, zakoni su takvi kakvi jesu. Jasno, mogao je neko biti u komi pa jednostavno da ne možete dati nekome suglasnost ili nešto slično, ali zakon ne treba mijenjati ako niste zadovoljni s njima. Zbog, kako navodi Kisić, opasnosti da ormarić zajedno s kamenjima ispadne iz zida, neće sjedati prekriženih ruku. To može prouzročiti nekome štetu, a u tom slučaju ću ja odgovarati, a ne oni, jer se to nalazi na mome
vlasništvu, a ne na vlasništvu HEP-a. Pravo služnosti je jedno, pravo vlasništva je drugo. U slučaju da bilo koga ovaj ormarić ugrozi, ja sam odgovoran, nisu oni. Vjerovatno ću ormarić izvaditi vanka jer on i ovako ne stoji kako bi trebao stati. Ja ću ga položiti tu na, na ulicu, na pločnik i to će biti to. Ipak, iz HEP-a posebno napominju kako Kisić nije nadležan ukloniti ili premjestiti sporni ormarić za struju na drugu lokaciju, iako je postavljen na njegovom privatnom vlasništvu. Naglašavamo da je člankom 40 stavkom 2 Zakona o energiji propisano da su pravne i fizičke osobe dužne energetskom subjektu omogućiti pristup na njihove nekretnine na kojima su izgrađeni objekti i uređaj mreže odnosno sustav energetskog subjekta radi njihovog pregleda i održavanja. Postupanje suprotno navedenoj zakonskoj odredbi propisano je kao prekršaj. Ovo je samo kap u moru problema na koje Kisić apelira, pa tako podsjeća i kako je upravo njegova rodna ulica donedavno bila zaboravljena od svake gradske vlasti. Skalini uz Posad se saniraju sad nakon 30 godina. Znači, 30 godina ti skalini nisu sanirani od rata. Znači, oni se sad saniraju od štete koja je nastala nad njima, od gelera i od granata. Znači, 30 godina. O čemu mi imamo tu govori? Pogledajte ovaj kamen, pogledajte ovu ulicu koja nije fugirana zadnjih 70 godina. I to isto u redu. Ali usta su nam puna miliona ulaganja, velikih projekata, otvaranje još većih projekata, centara. Također, po pitanju naknade za korištenje Kisićevog privatnog zida, iz HEP-a dodaju i kako se naknada za umanjenu vrijednost nekretnina procjenjuje i isplaćuje jednokratno u vrijeme prvog postavljanja energetskih postrojenja na nekretninu. S obzirom da je od prvotnog postavljanja ormarića proteklo više od 60 godina, sve i da naknada nije isplaćena u vrijeme prvog postavljanja ormarića, za potraživanje naknade nastupila je zastara. Izjava saborske zastupnice Sandre Benčić da najmanje poreza plaćaju iznajmljivači apartmana izazvala je veliku prašinu. Postavlja se pitanje treba li poreze vlasnicima apartmana podići, spustiti ili pak ostaviti istima. O ovoj aktualnoj temi razgovarali smo s dvoje dubrovačkih iznajmljivača. Rasprava o državnom proračunu vodila se u Hrvatskom saboru. Tijekom rasprave predstavnica Hrvatskog sabora Sandra Benčić istaknula je kako se u Hrvatskoj već 30 godina vodi politika porezne nepravde i ekonomske nejednakosti. Čitav sustav poreza i doprinosa temelji se na oporezivanju neke niže i srednje klase. Kaže zastupnica te dodaje da najmanje poreza plaćaju iznajmljivači apartmana. Evo komentara dubrovačkih iznajmljivača. Pa gledajte, meni se čini u stvari da je sve ovisno o veličini jedinice i o broju i samom kapacitetu kreveta. Naravno da vi neke jedinice koje su manje kvadrature ne možete iznajmljivati za neke velike pare, tako da taj porez u ovom trenutku i davanja za krevet i za turističku zajednicu možda čak imaju veću varijantu, odnosno nije kod svakoga isto. Porez koji plaćaju mali iznajmljivači koji se bave tom djelatnošću sporedno, znači da nisu u sustavu PDV-a i da im to nije glavni posao, bi možda trebalo izregulirati na sličan način kao što to ide i godišnje iznajmljivanje. Šalje smatra i kako izračun plaćanja poreza za iznajmljivače nije najpošteniji. Smatra i kako bi se na postupak na ukupni prihod trebao izračunati porez, a ne na paušalni način kao i do sada. Jer mislim da dojma sam da je ipak i apartmani na boljim lokacijama i ljudi koji ostvaruju veće prihode u odnosu na one koji imaju apartmane na lošijoj lokaciji i ostvaruju manje prihode da plaćaju isti porez nije baš do kraja pošteni način izračuna. Dio poreza koji se plaća od privatnog iznajmljivanja je paušalni iznos na broj kreveta, boravišne takse te različiti rashodi poput plaćanja i turističkoj zajednici, ističe Šalja. No prevelikih prepreka kao na početku iznajmljivanja sada nema. Pa ništa, to je više operativna stvar. Bila u početku nije bilo ovih mjesta za oprat, rublje i tako dalje. Sad je to sve super u gradu, konkretno starome i mislim da sad sve dobro funkcionira, nema nikakvih prepreka. Privatni iznajmljivači s kojima smo razgovarali smatraju kako je iznos koji se odnosi na plaćanje poreza za oni koji godišnje zarade 150.000 kuna ili više, čak i malen.
Hrvatska stranka umirovljenika od Andreja Plenkovića traži da se svim umirovljenicima isplati božićnica u iznosu od 100 eura. Zrinka Majčica donosi reakcije dubrovačkih umirovljenika. Božićnice za umirovljenike u iznosu od 100 eura. Novost je koju je zatražila Hrvatska stranka umirovljenika kako bi se uljepšao advent i Božić svima onima koji više nisu u radnom odnosu. Umirovljenici s kojima smo razgovarali takav potez itekako pozdravljaju. Pa ja mislim da je to u redu jer to su ljudi koji su dosta radili i dosta su vama ostavili. I ti 100 eura je stvarno ništa. Ja mislim da bi im trebalo da malo više. Koliko? Pa jedno barem 1500 kuna. Pa treba oni sa malim mirovinama, a sa veće ne treba. Zašto to mislite? Molim? Zašto to mislite? Pa ako je mirovina ono koja je dobra, njemu ne treba davati. Ako je mala, treba mu dati. Ja mislim 200 eura, ne 100. Mogu li oni proći 100 eura božićnicu? Iz Dubrovačke pak podružnicu umirovljenika ističu kako Hrvatska stranka umirovljenika već godinama traži ovakvu odluku, još od 2006. Smatramo da ako ima dovoljno sredstava da se svim državnim službenicima i namještenicima, bez obzira na visinu njihovih mjesečnih primanja, da božićnica u duplo većem iznosu, onda smatramo da ne postoji niti jedan valjani razlog i ne smije postojati da se to isto i ne odnosi na umirovljenike. Na kraju krajeva umirovljenici su radili, sagradili ovo društvo, dohranili ga i smatram da Božić je i njima kao i svima drugima. Što znači Božić svima, a ne samo njima. Šanse da se svim umirovljenicima isplate božićnice od 100 eura su male, no potrebno je truditi se kako bi se povećale šanse za promjenama, smatra Murati. Mi smatramo da se treba jače, snažnije osvijestiti društvo, osvijestiti vlada i svi oni koji utječu na donošenje takvih odluka. Jer položaj umirovljenika obzirom na sve ovo što se događa u društvu je postao zaista pretežak, a to ne smijemo dopustiti. Božićnica od 100 eura je prihvatljiva, smatra Murati, no ako se pita pojedine građane, ona bi ipak trebala biti nešto veća. Pa mislim da je, zašto ne? Ako imaju pravo na mirovinu. Ja osobno smatram da jest. Ja mislim da bi trebalo biti 1000 eura. Neki pak smatraju da se božićnice trebaju povećati ne samo umirovljenicima, već i onima koji su u radnom odnosu. Prvi i drugi stup sam uplaćivala, pokušala sam vidi kolika bi bila mirovina, to je sramota, sramota. Za koga sam radila se cijeli život 35 godina, možda sam bila na bolovanju 3 mjeseca. Cijelo vrijeme za života, niti jedan porodiljski, troje djece ima, nisam dana iskoristila. I mirovina bi bila možda neđe 1700 kuna, su rekli, mislim, mene imala srčana kapstre. Sramota, mislim, treba umirovljenicima, ali oni imaju veću mirovinu nego što ću ima mi koji sad radimo. Nažalost. Za isplatu božićnica u iznosu od 100 eura trebalo bi osigurati 900 milijuna kuna, a iz stranke umirovljenika ističu da samo traže jednako postupanje prema umirovljenicima u Hrvatskoj, kao i u ostalim zemljama Europske unije. O zanimanjima koja nestaju, ali i o pobjedama dubrovačkih sportaša gledajte u drugom dijelu naših informativnih minuta. Donosimo priču o obrtima koji nestaju zbog razvoja tehnologije. Naša ekipa na terenu razgovarala je s dubrovačkim urarom Antom Šarićem. Nema više zanata po gradu, nema zanata. Neće niko dobiti, svak hoće ili u stranku ili na fakultet. Nema zanata, neće niko da radi. U sportskim minutama dnevnika najavljujemo 3 vikend utakmice jugaša. Davor Lopin razgovarao je i s mladim džudašem Bornom Butjerom, koji je ostvario 3 pobjede u Mađarskoj. Večeras od 20 sati ne propustite emisiju 1 na 1. Gost je gradski vijećnik Mosta Maro Kristić, a od 21:35 gledajte emisiju Jednakost u kojoj gostuje Mira Bačić. U Dubrovniku je danas otvoren stručni skup ravnatelja učeničkih domova u Republici Hrvatskoj. Skup je okupio brojne ravnatelje, a govorilo se o međunarodnim projektima i njihovoj provedbi u radu učeničkih domova. Evo kratkog izvještaja. Bio bih nje što je.
Pa evo, imali smo čast, hoću reći učenički dom Dubrovnik, ugostiti sve ravnatelje Republike Hrvatske, mislim na ravnatelje učeničkih domova, na jednom od njihovih redovnih stručnih skupova. Lijepo je da su nakon dugo godina imali priliku doći u Dubrovnik. Tema skupa je međunarodna implementacija međunarodnih projekata u rad učeničkih domova. Učenički domovi su specifične ustanove koje su i domovi gdje djeca žive, imaju prehranu, ali i mjesta gdje djeca uče, napreduju u učenju. Imamo priliku izvoditi brojne izborne programe, a svoju priliku za otići korak dalje u radu s djecom svakako učenički domovi vide i u programima Erasmus Plusa, na kojima već neki domovi u Hrvatskoj rade, a i mi drugi nadamo se pridružiti. Evo, posebno mi je drago što ste za ovogodišnje domaćinstvo izabrali upravo grad Dubrovnik i Dubrovačko-neretvansku županiju. Mi u županiji se možemo pohvaliti kvalitetnim domovima, kako učeničkim, muškim učeničkim domom, tako i učeničkim domom Dubrovnik, kojima smo mi kao županija osnivač, ali isto tako i učeničkim domom Pavla di Rosa. Svi bi na fakultetno, rijetki žele biti obrtnici. Interes srednjoškolaca za ovim zanimanjima sve je manji. Već dulje vrijeme tako svjedočimo neslanom trendu gašanja tradicijskih obrta. Nedostaje zlatara, urara, staklara, kožara. Svjestan je toga i poznati dubrovački urar Ante Šarić. Ovo je njegova priča. Ja vam ovdje radim od 70... Ovdje radim, ima 40 godina i više, 45 godina, ajmo reći, u robnoj kući. Koliko je bilo prije vas, a koliko ima sad? Bilo je 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 urara u Starom gradu je bilo, ovamo okolo nije bilo ni jedan. Nego jednostavno tako je došlo vrijeme. Nemate zanatija, nemate zanata niđe. Nemate limara, stolara, staklara. Šta go hoćete, nemate zanata. Nema više zanata po gradu. Nema zanata. Neće niko dobiti. Svak hoće ili u stranku ili na fakultet. Nema zanata. Neće niko da radi. Više posla prije. Sada su samo baterije. Kajiš, baterije, sad su nekakve sitne posle, pa zato ja mogu raditi, jer imam 75 godina, ja mogu raditi. A da moram ja rastavljati satove, ko prije ne mogu više raditi. Čim prijeđeš 65, 70 godina, ne možete raditi, jer se ruke počnu tresti. Ogromna je razlika. Ja sam stari sat, kad ga otvorim, vidim šta je unutra, vidim šta valja, šta ne valja, koji je dobar sat, koji nije dobar. A kod ovoga ne znam šta valja, šta ne valja. To je živa elektronika. Živa elektronika. Ja to slabo znam popraviti. A teško je uspoređivati. Stari sat je bio 10-20 modela i to je bilo sve. Bilo je 5-6 modela, bilo je Omega, Omikron, Darvil, 5-3-4 ruska sata i to je bilo cijeli izbor. Sada imate tisuće i tisuće i tisuće satova. Imate tisuće marki, tisuće, a to su manje više sve slični ili isti satovi, samo drugčije gore napisano. Imate danas 50 vrsta satova gdje su unutra sve iste mašine. Iste, potpuno. A marke pišu sasvim desete. Danas Pero i Đuro ili Hans ili Joe pođu u Japan, naruče tisuću mašina, milion mašina i onda naprave sad sa svojim imenom ili svojom djecom. Kad ja prestane raditi, ja ne mogu sad tvrditi šta će biti. Kad ću ja prestati raditi, može biti sutra, može biti za 5-6 godina, ja to ne mogu reći. Ali činjenica je da fali zanatlija, svuđe i u Zagrebu, i u Splitu, u Zadru, u Šibeniku, svuđe fali zanata. A ako neko želi ići za taj zanat, može iskreno nam odgovoriti, može li živi od toga danas? Apsolutno može.
može, može i može i opet može. Došli smo do sportskog dijela dnevnika. Poštovani gledatelji, dobran večer. Pobjedu u šestom kolu vaterpolskog prvenstva Hrvatske ostvarila su oba županijska predstavnika. KPK je stigao do prve pobjede, sladavši Zadar 12-8, dok je Jug Adriatic Osiguranje bez gotovo pola momčadi nadigrao splitski Pošk 14-7. Pa jučer smo jednu, nazovimo tako, lakšu utakmicu protiv Poška, iako mislim da ona mogla biti izvedena malo i bolje. Odmorili smo ove najstarije igrače i pružili priliku mlađima, ali eto, ni od početka, pa tamo skroz negdje do sredine četvrte četvrtine uspostavili onakvu dominaciju ko što smo htjeli i neki su možda to trebali malo bolje iskoristiti, ali ok, ovaj vikend u Beogradu imamo tri teške utakmice na gostovanju u Beogradu, prvo Partizana, pa onda Radničkog, učesnika Lige prvaka, momčadi koja nas je u zadnje dvije godine, mislim, i dobila toliki broj puta, i za kraj u nedjelju Crvene zvezde. Bilo bi jako dobro kad bi mogli osvojiti bodove na tom turniru, što je više moguće to bolje, i to bi nas onda poguralo prema Final Fouru regionalne lige. A rukometni klub Ardije je ostvario petu pobjedu ove sezone u prvoj ligi. Slavio je s pet razlike protiv rukometnog kluba Kozala iz Rijeke. Bilo je 36-31. Nakon ovog uspjeha župske rukometaše očekuje dvoboj protiv hrvatskog dragovoljca, koji je trenutačno na posljednjem mjestu s tek 3 osvojena boda. Uspjeli smo ponovno sačuvati neosvojenu tvrđavu za sad nakon tog prvog kola i prvog kiksa protiv Buzeta. Odigrali smo solidnu utakmicu, možda ne najbolju, ali smo se dobro rastrčali, imali smo dosta efikasan napad, malo je škripilo možda u obrani, ali to su sve bile neke sitnice koje smo ispravili. I ono što je najbitnije, uspjeli smo upisati 2 boda, dosta igrača se rastrčalo i evo, okrećemo se utakmici u Omišu koja nam može puno toga donijeti. A član judo kluba Dubrovnik 1966, Borna Butjer, ostvario je 3 pobjede i 2 poraza na Europskom kadetskom kupu u kategoriji do 81, koji se održao u Mađarskoj. Prema riječima trenera, debi u Europskom kupu i debi u navedenoj kategoriji zaključio je s ocjenom odličan. Ovo je ujedno moj prvi nastup na nekom većem natjecanju na Europskom kupu i ujedno prvi nastup u novoj kategoriji do 81 kg. Zadovoljan sam sa svojim borbama, mjesto za napredak uvijek ima i sada slijedi kratka pauza i već se spremamo za novo natjecanje prvenstvo države koje je u siječnju. Na startu je pobjedio domaćina Mađara, nakon toga je pobjedio nositelja Rumunja, poražen je od predstavnika BiH, Avrepasaže u gold scoreu zlatnom bodu pobjedio Ukrajinca i nesretno je poražen od Gruzica. Valja naglasiti da su oba njegova protivnika koji ih izgubio na kraju zauzela brončana odličja i kako je ovo naš zadnji turnir za ovu kalendarsku godinu. Veći dio godine je propustio zbog ozljede i nadamo se da ćemo sada u sljedeću godinu ući spremni i da ćemo ispratiti cijeli program. A malonogometaši Omble doživjeli su i 6. poraz u drugoj malonogometnoj ligi Jug. Sinoć su u dvorani osnovne škole Mokošica poraženi od splitskih Bačvica rezultatom 6-2. Nakon 7 odigranih kola, dubrovačka momčad trenutačno se nalazi na posljednjem mjestu druge lige Jug s tek 1 osvojenim bodom. Pretposljednji su heroji koji imaju tek 2 boda više, dok je na prvom mjestu Kijevo s 19 osvojenih bodova. U 8. kolu Omblad očekuje momčad Murtera. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja sporta. Do sutra, lijep pozdrav! I sutra stabilno i sunčano vrijeme, slijedi detaljna vremenska prognoza.
Pretežno ili djelomice sunčano, ujutro i dio prijepodneva u unutrašnjosti s mjestimično maglom. Vjetar u većem dijelu unutrašnjosti slab u Podunavlju, umjeren sjeverozapadni. Na Jadranu slaba do umjerena bura, istočni vjetar u okretanju na jugo, ponajprije na sjevernom dijelu. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 3 do 2, duž obale i na otocima između 5 i 10, najviša dnevna uglavnom od 6 do 10, a na Jadranu između 13 i 16 celzijevih stupnjeva. Nakon kiše i vjetra na jugu Hrvatske pretežno sunčan dan, teh mjestimice s umjerenom naoblakom. Na otocima i otvorenome moru puhaće umjeren do jak sjeverozapadni vjetar, duž obale slaba i umjerena bura. U gradu slične vremenske prilike. Dan će započeti pretežno sunčano, no prema kraju dana postupno na oblačenje. Ujutro će zapuhati blag sjeveroistočnjak koji će se ponovno pojaviti pred kraj dana, dok će popodne puhati umjeren istočnjak. Temperature od 4 do 13 celzijevih stupnjeva. I na Jadranu ponovno oblačnije nego danas, uz povremenu kišu, osobito na jugu potkraj subote i u nedjelju. Nakon prolaznog slabog do umjerenog juga u petak, za vikend opet prevladavajuća bura, ponegdje na udare i olujna, posebice na sjevernom Jadranu. Uz razmjerno povoljne biometeorološke prilike u cijeloj zemlji, većina će se meteoropata i kroničnih bolesnika osjećati dobro. Manje tegobe uzrokovane vremenom mogu osjećati osjetljivi meteoropati. U jutarnjim satima upozoravamo na zaštitu od magle na kopnu. Poštovani gledatelji, toliko u Dnevniku za danas. Večeras na našem programu od 20 sati možete pratiti emisiju 1 na 1. Gost je MOST-ov gradski vijećnik Maro Kristić. Od 21.35 ne propustite emisiju Jednakost. Hvala vam na pažnji i srdačan pozdrav!